se ispričate majkama, to je s korisnicima mjere, koje su pretrpile nasilje na internetu, potaknute vašom odlukom da se mjera ukine? Pa dobro, ono što bih htjela reći je da možete i vjerujem da bi to i vi potvrdili, da pogledate sve izjave koje sam nikada ja dala ili gradonačelnik grada Zagreba Tomislav Tomašević, nikad ni jednom riječju nismo u negativnom kontekstu govorili o korisnicama ove mjere. Dapače, govorili smo da dok je to, dakle, prethodna gradska vlast odlučila ovakvu mjeru dizajnirati, da je svatko imao pravo na nju se prijaviti i nju koristiti. Ono što je na nama i obrazlagati zašto smatramo da mjera nije niti bila učinkovita, niti je zapravo iz perspektive naše, kako mi vidimo ulogu grada Zagreba, ona je prema svim roditeljima i svoj djeci grada Zagreba, ne smatramo da je pravilna. I u tom smislu smo krenuli u njenu izmjenu i vjerujemo da će na kraju i Visoki upravni sud tako odlučiti. Kako gledate na...